Sakriti svoju sreću i zadovoljstvo da smo ipak evo došli do završetka ovog projekta i da imamo nešto jako lijepo u našoj čazmi. Ja vjerujem da će to biti sadržajno za nas koji ovdje živimo, ali i šansa za sve naše iznajmljivače, OPG-e, svi koji mogu imati koristi od ovog projekta. Ja vam želim evo sve najbolje, neka nam kupalište bude otvoreno, da uživamo u ovoj prekrasnoj prirodi i vodi, nadam se da ćete se i okupat. I ja ću isto danas, imam svoje ljude koji se kupaju, ali inače ću i ja. Ali evo, ja vas pozivam danas na tortu i na šampanjac. Evo, dođite ovdje kod naših ljudi koji će vas poslužiti. Dakle, radimo. Ali evo, ipak je, svi su napravili svoj posao jako dobro i građevinski i evo, mislim da je sam projekt u biti otkrio dušu ove naše prirode, kako životinskog, tako i biljnog svijeta. Dobra šansa za sve nas, trebamo je iskoristiti i ovo će živjeti ako užive ljudi. Mi koji trebamo ovdje raditi, ali i šansa, na primjer, za školu u prirodi, to je ono što hvali u našoj zemlji, a mi to jako dobro možemo prikazati, tako da vjerujem da ćemo biti turistički za njih. Prvi biokemijski bazen u Hrvatskoj otvore se javnosti, ili tako? Nije biokemijski, znači prirodni. Prirodni, dakle, u tom je poanta što nema kemije, nema kemijskih tretmana u čišćenju vode, sve se obavlja prirodno putem biljki, onih dobrih bakterija koje podržavaju vodu. I za nas je to novo, to je prvi takav objekt u Hrvatskoj. Biti prvi u nečem je naravno lijepo, biti prvi, ali uspjeli smo to i sa ministarstvom zdravstva riješiti sa donesenim taj pravilnik. Mi smo se mučili sa projektima, sa radovima, jesmo, ali evo sam se podržili i imamo nešto lijepo. Sadržajno nije to samo bazen, natura sadrži desetak točaka koje smo kroz taj projekt doživjeli i spremni su da se prikažu javnosti, mogu biti šanse za nama koji ovdje živimo, a